Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Antoan Oršulić iz Dnevnika izdvajamo. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine za kašnjenje u prebrojavanju glasova optužuje biračke odbore. Čelnici evropskih zemalja u Pragu o izolaciji Rusije i novom poretku bez nje. Od sada će studentski smještaj u Republici Srpskoj u studentskim domovima biti besplatan. Zagovornici ljudskih prava iz Bjelorusije, Rusije i Ukrajine, dobitnici Nobelove nagrade za mir. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine, peti dan nakon izbora, za kašnjenje rezultata općih izbora okrivilo je biračke odbore. Kako je naveo predsjednik SIP-a Suad Arnautović, riječ je o gotovo 16% biračkih mjesta, zbog čega je SIP bio spriječen da javnosti u roku od 24 sata prezentira izborne rezultate s gotovo 1000 redovitih biračkih mjesta za pojedine organe vlasti. Bilo je riječi i o zahtjevima stranaka za ponovno brojanje glasova ili ponavljanje izbora. Detalje donosi Melisa Teletović. Zbog neizvršavanja obaveza biračkih odbora, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine bila je spriječena prezentirati rezultate za oko 1000 mjesta u 60 općine i gradova u Bosni i Hercegovini. Ovo je kazao predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Suad Arnautović na prvoj preskonferenciji za novinare nakon održanih općih izbora u Bosni i Hercegovini 2. oktobra. Kako je kazao, puno je nelogičnosti i nepravilnosti stiglo na adresu Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, a posebno su razočarani radom biračkih odbora, što gradskih, što općinskih, a posebno biračkih odbora u Bosni i Hercegovini. Nekoliko puta je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine izdavala naredbe o otvaranju vreća sa izbornim materijalom, međutim ti rokovi nisu ispoštovani. 11 općinskih komisija u Bosni i Hercegovini nije još dostavilo potpune rezultate. Kako su rekli, u Banja Luci na 7-8 biračkih mjesta i dalje nisu prebrojani glasovi. Suad Arnautović isto tako poručio da birački odbori u Bosni i Hercegovini nisu zakonito radili svoj posao, da su pogrešno, kako je rekao, pakovani materijali, da ukupan broj listića nije odgovarao ukupnom broju glasova i da će najvjerovatnije radovi općinskih i gradskih, ali i svih birački odbora u Bosni i Hercegovini biti predmet rada tužilaštva Bosni i Hercegovine. Evo izjave u nastavku. Rok za izvršenje te naredbe je istakao u srijedu u ponoć, kojeg opet nije ispoštovalo 11 općinskih izbornih komisija, odnosno gradskih izbornih komisija. Jučer, 6. oktobra 2022. godine, smo prema 11 općinskih, odnosno gradskih izbornih komisija, uputili ponovno naredbu da odmah dostave rezultate sa biračkih mjesta, pa čak i sa onih koja nisu validirana, a da će njihova validacija biti izvršena u Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine, odnosno u glavnom centru za brojanje. Predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine dotakao se i žalbi na pojedine nepravilnosti nakon izbornog procesa u Bosni i Hercegovini. Kako je kazao, još je preuranjeno govoriti ili razmatrati bilo kakve zahtjeve, što za ponovno brojanje glasova, ali što za poništavanje izbora u Bosni i Hercegovini. Tek kad se objave zvanični rezultati, onda će se razmatrati pojedinačno svaki zahtjev, pa i onaj zahtjev koji se odnosi na ponovno brojanje, odnosno poništavanje izbora koji se odnosi na predsjednika Republike Srpske. Studio. Bila je to kolegica Melisa Teletović. A protekli izbori označili su i kraj političkog djelovanja za pojedine stranke. Jedan od najvećih gubitnika je Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine, koji nije prešao izborni cenzus niti na državnoj ni na federalnoj razini. Predsjednik stranke je zbog toga odlučio raspustiti sve stranačke organe na svim razinama. Također će se izvršiti detaljna analiza lošeg izbornog rezultata.
U kantonalnim skupštinama Savez za bolju budućnost za sada će biti parlamentarna stranka u Zeničko-Dobojskom i Bosansko-Podrinjskom kantonu. Nermin Nikšić, lider SDP-a Bosne i Hercegovine, sazvao je sastanak 11. za 11. listopada. Riječ je o sastanku predsjednika stranaka Ujedinjene oporbe, koji su ostvarile parlamentarni rezultat na entitetskoj i državnoj razini. Sastanak će biti održan u prostorijama SDP-a, a tema sastanka je provedba izbornih rezultata. Dok suci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz Federacije s navršenih 70 godina odlaze u mirovinu, njihova mjesta ostaju nepopunjena. Zadatak Zastupničkog doma Federalnog parlamenta je da imenuje nove suce. Sve je zapelo na procedurama, odugovlačenjima i međusobnim optužbama za opstrukcije, a u narednih mjesec dana može biti dovedeno u pitanje funkcioniranje i Državnog ustavnog suda. Mato Tadić više nije sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Nakon njegovog odlaska u penziju, ni nakon skoro dva mjeseca, njegovo mjesto nije popunjeno. Od 9 sudija Ustavnog suda BiH, 2 imenuje Narodna skupština Republike Srpske, 3 predsjednik Evropskog suda za ljudska prava nakon konsultacija sa predsjedništvom BiH, a 4 imenuje Zastupnički dom Federalnog parlamenta. Zbog toga, 30 zastupnika traži hitno zakazivanje sjednice od predsjedavajućeg doma Mirsada Zajmovića, kako bi sudija konačno bio imenovan i kako to ne bi dočekalo novi saziv parlamenta. U roku od 7 dana kako bismo mogli riješiti pitanje popune Državnog ustavnog suda, jer u avgustu je istekao mandat gospodinu Tadiću i mi smo ostali bez predstavnika iz Federacije u ovom važnom tijelu. Predsjedavajući Zastupničkog doma Federacije BiH nije odgovarao na naše pozive i nejasno je kada će i hoće li sjednica biti zakazana. Ono što je jasno jeste da je upravo Zastupnički dom Federacije BiH imenovao članove radne grupe za provođenje procedure izbora sudije Ustavnog suda BiH. Kako su nam kazali članovi radne grupe, njihov posao je bio raspisati konkurs, prikupiti prijave i obaviti intervju sa kandidatima, te predložiti listu kandidata i uputiti je ka parlamentu. Nakon što su konstatovali da ima 12 kandidata, procedure su stale, zbog čega nismo dobili odgovor jer predsjednik radne grupe Mladen Bošković nije bio dostupan za komentar. Članovi radne grupe tvrde da su opstrukcije na djelu. Razlog je što predsjednik radne grupe Mladen Bošković nije sazvao sastanak sa kojeg bi radna grupa poslala spisak kandidata za koje bi se izjasnio Parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, jedini koji može sazvati sastanak je gospodin Bošković. Evidentno je da se proces može otkočiti, ali zato ne postoji politička volja HDZ-a Bosne i Hercegovine i gospodina Boškovića. Ako to ne bi radila komisija, ne vidim način kako može predstavnički dom doći do kandidata, razumijete, predstavnički dom imenuje, ali neko mora proći procedura javnog konkursa i utvrđivanje kandidata. Tu je stalo, dakle, predsjednik komisije nikad nije sazvao komisiju da to uradi. Čak su i pojedini državni zastupnici javno pozivali predsjedavajućeg Zastupničkog doma Federalnog parlamenta da zakaže sjednicu, jer bi mogli uslijediti novi problemi koji bi doveli u pitanje funkcionisanje ove institucije. Mi sad imamo situaciju gdje već fali jedan sudija, a već idućeg mjeseca Miodrag Simović puni 70 godina i možemo ostati bez drugog sudije Ustavnog sudu, domaćeg sudije, što znači da veliko vijeće suda koje donosi neki 90% odluka tog suda neće funkcionisati nakon tog datuma. Trenutno, bez jednog člana Ustavni sud BiH nesmetano funkcioniše jer ima kvorum. Očekuju, kako su poručili iz ove institucije, da će nadležni organ uskoro ovo pitanje riješiti. Do tada, federalni zastupnici pozivaju predsjedavajućeg radne grupe da dostavi listu kandidata. U suprotnom navode, to je jasan signal da se svjesno odugovlači sa imenovanjem. Predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović naglasio je na samitu Evropske političke zajednice u Pragu kako je Bosni i Hercegovini potreban mir i stabilnost i da je zato izuzetno važno osigurati nastavak međunarodne vojne misije u Bosni i Hercegovini, kao i da naša zemlja dobije kandidatski status. Uvjeren sam kako je sazrela svijest da je približavanje Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji snažan način da se ojača mir, te se može očekivati ubrzo kandidatski status, istakao je Džaferović. Drugi je dan samita Evropske političke zajednice u Pragu.
Čelnici 27 zemalja članica i 17 evropskih država koje nisu u Uniji na neformalnom samitu nastavljaju razgovore o ratu u Ukrajini, energetskoj krizi i sankcijama Rusiji. Cilj samita jeste poslati jedinstvenu poruku o izolaciji Rusije i, kako su najavili, novom poretku u kojem za tu zemlju nema mjesta. Iako je prvoga dana fokus bio na zabrani uvoza ruske nafte Srbiji preko Hrvatske, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić je kazao kako je Evropska unija odgodila odluku o izuzeću Zapadnog Balkana i zabrane uvoza ruske nafte preko teritorija Ukrajine. Brojni bilateralni susreti evropskih čelnika u Pragu, premijerka Velike Britanije Liz Truss i predsjednik Francuske Emmanuel Macron. Izjave da su prijatelji sugerišu da su ove dvije zemlje popravile odnose. Stari neprijatelji Turska i Armenija licem u lice prvi put od kako su se prošle godine saglasile da ostave po strani decenije gorčine. Cilj ambicioznih partnera ogleda se u odgovoru na invaziju Rusije na Ukrajinu i potrebu da se na novi način misli o geopolitici. Postoji stvarna konvergencija stavova da među Evropljanima moramo zaštititi našu ključnu infrastrukturu. To smo vidjeli prije samo nekoliko dana sa napadima na Sjeverni tok 1. Imamo ključnu infrastrukturu koja nas može učiniti ranjivom, kritičnu infrastrukturu koja se tiče Evropske unije i drugih evropskih zemalja poput gasovoda, kablova, satelita. Potrebna nam je evropska strategija da ih zaštitimo. Naš zajednički zadatak je bio stvaranje neformalne platforme na kojoj možemo sarađivati, dijeliti ideje i razvijati rješenje za povratak mira i prosperiteta u Europu. I mislim da smo uspjeli. Ne želimo da zamijenimo postojeće formate saradnje. Predsjednik Turske nakon sastanka s predsjednicom Europske komisije rekao je da ova zemlja neće prihvatiti Europsku političku zajednicu kao alternativu europskim politikama proširenja. Neizbježna tema bilateralnih susreta proširenje NATO-a. Rekao sam joj da su odnosi sa Finskom po prirodi prilično drugačiji od onih između Švedske i Turske. Finska nije zemlja u kojoj teroristi slobodno lutaju. NATO će morati da donese eventualnu odluku, a ako donesu odluku koja je u korist Finske, naravno da ćemo učiniti sve što se od nas traži. Za našu perspektivu bilo bi jako važno da Finska i Švedska zajedno uđu u NATO, jer smo obje u sjevernom dijelu Europe i na istoj sigurnosnoj geopolitičkoj poziciji. Ali naravno da ćemo nastaviti diskusiju i sada je na Turskoj i Mađarskoj da donesu odluke za ratifikaciju. I danas su u Pragu planirani brojni susreti lidera. Predsjednik Europskog vijeća Charles Michel najavio je da će naredni domaćin samita 44 zemlje Europe bez Rusije i Bjelorusije biti Moldavija, a nakon nje Španija pa Velika Britanija. U međuvremenu, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić je u Pragu potvrdio da su sankcije zabrane uvoza ruske nafte za njegovu državu odgođene do 1. decembra ove godine. Predsjednik SAD-a Joe Biden ocijenio je kako je rizik od nuklearnog Armagedona na najvišoj razini od kubanske raketne krize 1962. godine. Razlog za to je što ruski dužnosnici govore o mogućnosti uporabe taktičkog nuklearnog oružja nakon što su pretrpjeli ogromne neuspjehe u osmomjesečnoj invaziji na Ukrajinu. Biden smatra da se Vladimir Putin ne šali kada govori o nuklearnom, biološkom ili kemijskom oružju. Izrazio je i razočaranje zbog najavljenih planova članica OPEC-a da smanje proizvodnju nafte i kazao kako Sjedinjene Države traže alternative. Razočarenje. I gledamo koje alternative možemo imati. Da li je Venezuela jedna od tih alternativa? Postoji mnogo alternativa. Još se nismo odlučili. Hoćete li se sastati s predsjednikom Putinom na samitu G20? To ostaje da se vidi. Žalite li zbog putovanja u Saudijsku Arabiju? Ne. Putovanje u suštini nije bilo zbog nafte. Radilo se o Bliskom istoku, Izraelu i stavovima o racionalizaciji, ali to je razočarenje i govori da ima problema. Na zgradama tajlandske vlade zastave su spuštene na pola koplja, u znak žalosti zbog ubojstva više od 30 osoba, među kojima je 23 djece, nakon što je bivši policajac upao u vrtić i napao ih nožem i pištoljem. Policija je ovaj slučaj ocijenila kao jedan od najtežih tragedija u novijoj povijesti. Identificirani napadač je bivši policajac koji je otpušten zbog optužbi za drogu, zbog čega mu se i sudilo.
Nakon napada otišao je kući i ubio ženu i dijete i na kraju sebe. Gradska toplana u Doboju spremna je za isporuku toplotne energije, čiji je početak planiran 15. listopada. Istoplane ističu kako su nabavili dovoljne količine ugljena, čija je cijena u odnosu na prošlu godinu veća za trećinu. Ugljen je najveća stavka potrošnje i povećanje cijene sigurno će utjecati na povećanje cijene grijanja, o čemu će konačnu odluku donijeti Skupština Doboja, naveli su istoplane. Sustav gradskog grijanja u ovom gradu koristi 8500 potrošača, od kojih je 500 pravnih osoba. Iznos nenaplaćenih potraživanja toplane iznosi 3 milijuna maraka, a većinski dužnici su kućanstva, navode iz toplane. A smještaj u studentskim domovima u Republici Srpskoj bit će besplatan za studente koji ostvare pravo na studentski dom. Troškove smještaja studenata u ustanovama studentskog standarda u buduće će snositi Vlada Republike Srpske. U tu svrhu iz entitetskog proračuna bit će osigurano 2 milijuna i 600 tisuća maraka godišnje i još 3,5 marke za sufinanciranje ishrane po jednom studentu dnevno. Kako je priopćeno iz Ministarstva za znanstveno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informatičko društvo Republike Srpske, ovo je još jedna mjera unapređenja studentskog standarda i uopće visokog obrazovanja. Zakonom o visokom obrazovanju uvedeno je besplatno školovanje za sve studente od prve godine prvog ciklusa studija i prve godine drugog ciklusa studija, koji redovito izvršavaju obveze. U Sarajevu se organizacija Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine održava susret regionalnih akademija. Cilj susreta je unapređenje suradnje i razmatranje mogućnosti za zajedničko sudjelovanje u međunarodnim projektima koji se financiraju iz europskih i međunarodnih fondova. Jedan od ciljeva je uspostava međuakademijske suradnje s akademijama s kojima ANU Bosne i Hercegovine nema potpisane sporazume o suradnji. Pored toga, razmijenit će iskustva i razgovarati o stanju u oblasti znanstveno-istraživačke i istraživačko-razvojne djelatnosti na području Zapadnog Balkana i Jugoistočne Europe, te razmotriti prijedloge za zajedničke projekte. Susretima nazoče predstavnici akademija iz Albanije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Njemačke i Turske. Bilo na multilateralnoj ili na bilateralnoj bazi. Znači sa pojedinačnim akademijama, ali isto tako možda projekte koji bi bili multilateralni, gdje bi učestvovalo više akademija, ali ne samo akademija, nego i druge institucije kao što su univerziteti, fakulteti, instituti itd. Jedna vrsta međusobnog umrežavanja akademija na jednom prostoru koji je dugo vremena bio ne povezivanje, nego razdvajanje. Drugo, to je razvijanje jedne vrste solidarnosti među institucijama koje su najviše institucije nauke i umjetnosti u svojim državama. U okviru Dječje nedjelje pod sloganom Sretan možeš biti svijete ako je zdravo i sretno dijete, u vrtićima javna ustanova Djeca Sarajeva organizirana je humanitarna akcija u suradnji s udrugom Srce za djecu kao potpora djeci oboljeloj od malignih oboljenja. Sav prihod od bazara iz vrtića bit će uplaćen na račun udruge Srce za djecu. Kroz tu humanitarnu akciju prikupljanja novčanih sredstava mi smo ostvarivali i druge ciljeve. Razvijali smo dobrotu, plemenitost, empatiju i naravno na kraju i saosjećanje kao temeljne ljudske vrijednosti. I na kraju poruka za djecu, svim našim drugarima koji su bolesni, želimo da što prije ozdravi i šaljemo im mnogo ljubavi iz našeg vrtića. Ja sam napravila bedjeve sa mojom drugaricom i hoću da prodajemo djeci da mogu da zarade para i da mogu kupiti lijekove. Odbor Švedske kraljevske akademije odlučio je Nobelovu nagradu za mir dodijeliti zagovorniku ljudskih prava Alešu Bjalackom iz Bjelorusije, Ruskoj organizaciji za ljudska prava Memorial i Ukrajinskoj organizaciji za ljudska prava Centar za građanske slobode. Dobitnici su predstavljali civilno društvo u svojim zemljama.
Promovirali su i štitili ljudska prava, učinili napor i dokumentirali ratne zločine, zlouporabu ljudskih prava i moći. Zajedno su ukazali na značaj civilnog društva za mir i demokraciju, navedeno je u obrazloženju. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine otvorena je izložba plakata Čedomira Kostovića. Međunarodno priznati dizajner plakata i pedagog nadahnjuje generacije studenata umjetnosti i dizajna diljem svijeta. Nazivaju ga još i građanin svijeta, jer je kao pedagog i umjetnik radio, stvarao, izlagao i živio u zemljama širom svijeta. Svoju ljubav prema čovječanstvu izražava kroz plakat i umjetnost, a posebno je fokusiran na angažirani plakat koji progovara o svim važnim socijalnim, političkim i kulturnim temama. Kostović pripada prvim generacijama grafičkih dizajnera koji su se školovali na Sarajevskoj akademiji likovnih umjetnosti. Njegov dizajnerski rad u periodu zlatnih 80-ih, kako ih autor definiše, najviše je bio vezan za plakat. Ovo je retrospektiva plakata koji su nastali u periodu, ne znam, od prvog plakata koji sam dizajnirao 74-5 za Lutkarsko pozorište, pa do posjetim plakata 20. pozorišne igre Bosne i Hercegovine, 90. kad sam napustio tad Jugoslaviju. I to je stvarno jedan divni presjek onog što sam ja radio u 80. što svi govorimo da su to najljepše godine Sarajeva. Izložba je organizovana u saradnji sa profesorom Asimom Đelilovićem, nosiocem projekta Muzej u egzilu. Čedomir Kostović je svakako jedan od onih čiji je stvaralački doprinos možda i ponajveći, jer je zapravo čitav njegov radni vijek bio posvećen dizajnu, oblikovanju plakata, edukaciji studenata, što u nas ovdje u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu, što u Americi. Radovi Čedomira Kostovića nadahnjuju generacije studenata umjetnosti i dizajna. Izlagao je širom svijeta, njegovi radovi dobili su više od 100 međunarodnih priznanja i nalaze se u zbirkama mnogobrojnih muzeja i privatnih kolekcija. I za kraj jedna vijest iz svemira. Astronautkinja iz Rusije Ana Kikina i još 3 člana posade stigli su na međunarodnu svemirsku postaju nakon što su putovali svemirskom letjelicom američke tvrtke SpaceX. Bila je to 5. redovita misija SpaceX-a u ime NASA, ali prva s ruskim astronautom. Raketa SpaceX poletjela je u srijedu iz svemirskog centra Kennedy na Floridi, lansirajući kapsulu Dragon u svemir, približivši se međunarodnoj svemirskoj postaji u četvrtak nakon 30 sati dugog putovanja. Članovi posade provešće 5 mjeseci u ovom letećem laboratoriju. Toliko u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.